Dobar dan, dragi moji. Tefal i Mario Čepek danas predstavljaju pancake koji ćemo pripremati u Daily Chef liniji posuđa. Počinjemo sa izradom pancake-a. Posebno ćemo odvojiti bjelanjak, posebno žutanjak. U žutanjke dodamo vanili šećer, dobar prstohvat soli, razmutimo, zatim dodamo maslac otopljen i sada ćemo na izmjence dodavati prašak za pecivo, brašno i mlijeko i vrhnje. Tijesto smo zamutili i idemo sa izradom snijega od bjelanjaka. Ono što vam je bitno kod izrade snijega, krenete prvo da se bjelanjak krene mutit i čim dobijete pjenu, postepeno sipite šećer unutra. Evo ga, snijeg super ispao. Gledajte kako lijepo. I sada ćemo postepeno snijeg umiješati u smjesu za pancake. Nježno i rahlo. Tijesto za pancake je gotovo, a sada ćemo odraditi dva brzinska džema. Jedan će biti od šumskog voća, a drugi od jagoda. U tavicu dodamo šećer i krećemo sa karameliziranjem. U međuvremenu jagode ćemo izrezati na četvrtine ili polovine kako više volite da komadi voća budu. U dobiveni karamel dodamo šumsko voće, promiješamo i pustimo da pusti vlastiti sok. U drugi dobiveni karamel dodamo svježe jagode. Lagano okrenemo. Pustimo da se karamel otopi i doslovce u vrlo kratkom vremenu imamo dva ukusna džema. Evo pogledajte kako smo dobili lijepu koegzistenciju. Jagoda je samo pustila svoj sirup i koji predivan miris jagode na samo malo šećera. Isto to možete vidjeti i kod šumskoga voća. Jedna prekrasna koegzistencija. Ako vam fali još mrvicu gustoće, samo nježno izgnječite o rub i dobijete još bolju kremoznost. Na tavu za palačinke dodamo malo maslaca. Gledate da temperatura ne bude prevelika. I lijevamo pancake po pancake.